Ja sam izlagala ovaj zakon i prije nešto više od 2 godine kad je bio i usvojen, pa je red da izložim i ovu izmjenu. Znači, prvo bi da kažem par riječi o tome da se medijski ova izmjena popratila na način da se radi o smanjenju naknade za dodatak za 3. i sljedeće dijete i imali smo i poziva u ministarstvo puno i ljudi koji su mislili da se ova naknada smanjuje i pitali koliko će biti od 300 maraka, koliko. To nije znači tako, ne smanjuje se naknada, naknada ostaje 500 maraka, smanjuje se u zakonu ovaj broj 70% minimalne plaće, zamjenjuje se brojem 50, budući da je sad minimalna plaća 1000, to je 500, znači 500 je minimum. Odlukom vlade se propisuje iznos naknade. To znači da cijelo vrijeme sada i buduće vlada uvijek može donijeti odluku kojom će podići iznos, ali taj iznos neće biti manji od 500. Razlozi za donošenje, znači, evo nadam se kroz ovo vrijeme ili ste vidjeli i naše zakone i koje donosimo, mogu samo iznijeti neke podatke, recimo iz proračuna za 2019. godinu. Proračun cijelog ministarstva je bio 3.973.842. Od toga tekući prijenosi 3.497.000. Znači to su prijenosi preko našeg ministarstva koji idu za stalnu socijalnu pomoć, porodiljne naknade, smještaj štićenika u zavode, civilne žrtve rata, znači sve ranjive kategorije stanovništva. Od 2019. naše ministarstvo i vlada su podigli proračun ovog ministarstva na, evo, po sadašnjem prijedlogu 21 milijun. Od čega na tekuće prijenosi 19.915.000. Najveći dio, odnosno gro, je ovaj dodatak za 3. U našim planovima za ovu godinu i zahtjevima za proračunska sredstva za 2025. znači nismo imali namjeru povećavati ovaj iznos jer ljudi su bili zadovoljni, što vidimo iz rezultata, a nama se ta stavka svakako povećavala, hvala Bogu, s rođenjem nove djece i ostvarivanjem prava na naknadu. I evo sada iznosi 12 milijuna i ja ne znam, ako ovako nastavi, da ćemo i tu morati raditi rebalans za povećanje stavke sa sadašnjim iznosom. Znači, prema sadašnjim podacima za podizanje na 700 bi trebalo još skoro 5 milijuna. Što nije u planu, jer nabor proračuna je već i usvojen i ova odluka o minimalnoj plaći nas je zaista zatekla nespremne. Sredinom 12. mjeseca premijer Nikšić je izjavljivao da će minimalna plaća biti 700 maraka plus neoporezivi dodatak, gdje mi ulazimo 70% od 700 i 490, tako da bi to bilo u skladu sa zakonom. Znači, mi smo razmišljali i u proračunu tražili u ovoj kategoriji socijale, koja je 200 maraka za osobe koje nemaju mirovine, nemaju nikakvih primanja, nemaju djece ni drugih srodnika, da tu naknadu dignemo na 250, što nam je Ministarstvo financija i uvažilo i odobrilo sredstva. Dalje, morali smo tražiti povećanje na smještaju štićenika, jer i ove godine od 1.1. poskupljuje smještaj u ustanovama Baković i Pazarić. Također, tražili smo i za zdravstveno osiguranje osoba socijalne skrbi. Isto tako povećanje, stavke su nam sve uvažene i jednostavno znamo da je teško bilo osigurati veće iznose. Ono što nije medijski popraćeno, a isto je dio ovog zakona, je da naknada za nezaposlene rodilje iznosi 55% minimalne plaće. Znači, umjesto 350 nezaposlena rodilja će sada godinu dana primati 550 maraka mjesečno. Ministarstvo financija tu osiguralo dodatnih milijun na toj stavci.
Iz ovih razloga su znači planirana sredstva su već planirana, a ovo je se radi u jednom zaista velikom iznosu, a i zato što ne znam kako će se ova odluka referirati na proračun i na sve. Evo, apeliram na zastupnike da dozvole vrijeme da vidimo kako će se odraziti na proračun i da ostavimo vremena i vladi da vidimo koliko imamo, hoćemo li imati dostatnih sredstava za neke promjene u ovom, ali ona znači neće biti niža od 500 maraka. Ja vam zahvaljujem svima i to je došlo. Zahvaljujem. Gospodin Šimić. Bio sam upoznat od početka kada je krenula ta priča gdje sam bio i ja malo skeptičan, pogotovo to iznosu 500 maraka koji je tada iznosio skoro 90% plaće, pa je po zadnjoj minimalnoj plaći iznosio 80%. I sad će evo vjerovatno po ovu skupštinu podrži, ja osobno neću, navešću neke svoje razloge, nošit će 50% plaće. Mi smo, evo opet se vraćamo na tu minimalnu plaću, vlada izdvaja, sve to stoji, ali mi smo ovdje, naša vlada je političku odluku donijela da prvo zagrabi, evo ja mislim da je zadnje treba. Dakle, ovo je jako dobra mjera kojoj je cilj bio da se poveća broj djece u našoj županiji, a to su statistike i pokazale. I dakle, ne povećavamo mi iznose za treće dijete, nego se povećava broj djece. A to je bio cilj. I tada je bilo nezadovoljnih s razlogom, evo neko nije upao, neko ima 4, 5, 6 djece, preko 7 godina, sve to stoji, ali ova jedna mjera je se pokazala izuzetno uspješnom i gdje smo svi brže bolje potrčali kad je ona ovdje usvojena na skupštini prije 2,5 godine da se s tim pohvali. I to je opravdano. I mi se i dalje hvalimo, ali ova prava se smanjuju. Dakle, sad trenutno naknada za treće dijete u našoj županiji je 700. Po zakonu trenutno važeći. Ovaj zakon će stupiti do 7-8 dana. Evo, ja sam danas to pitao na klubu i jučer, koliko će se isplatiti za prvi mjesec. 23. je danas i ona je po zakonu 700 maraka. Vlada Zdenka Ćosića 2022. dosta otpora i unutar stranke. Nažalost, evo ti danas misle da se ta sredstva trebaju kreativnije uložiti u naše općine, gradove i županije. Ja smatram da su ovo najbolje moguće utrošena sredstva da je naše županije, države, a države ovdje mijenjali i mijenjat se, evo mi se borimo da opstanemo. Dakle, 2023. godine naknada za treće i četvrto dijete iznosila 7,7%. Dakle, to je bio isto značajan iznos gdje se vlada odvažila i preuzela rizik i odgovornost da to donese. Rebalansom proračuna koji je iznosio tada 2023. godine iznosila je 7,6%. Dakle, jasna je tendencija rasta. 2024. godine proračun je iznosio 156 milijuna, mjera je nas sve koštala, ružno je reći koštala, mi smo uložili 6,7% našeg proračuna. Rebalansom, kako je ta mjera nakon godinu dana već dala rezultata, a to najbolje pokazuje statistika po našim mjestima gdje se povećava broj rođenih i gdje će se, evo ja se nadam, živiti te naše područne škole. 2024. godine rebalansom mjera iznosila 6,8%. Ovim prijedlogom proračuna mjera iznosi 6,7%. Dakle, ja smatram da je vlada trebala imati hrabrosti i izdvojiti dodatni 2,2%. Jer će se pokazati s vremenom da će se proračun povećati dosta. Moje neka procjena, evo, s nekim sam ljudima razgovarao od struke, i da će to opet izaći negdje na možda 7%, 7,5%. I smatram da nije vlada trebala prvo zagrabiti na ovoj mjeri. Ja znam da je ona izdašna, da zauzima dobar dio našeg proračuna, ali vlada je ovo predložila
početkom godine. Dakle, mi nismo znali ni šta ni kako, ali ta mjera je bila prva na tapeti. To smatram pogrešnim i smatram da smo možda trebali 2-3 mjeseca možda isplaćivati 700, pa ako nema para, novaca, sredstava. Zato ja sam uvijek bio konstruktivan da tako nešto podržim, jer smo i prije donosili ovdje neke teške odluke gdje se rezala prava na zadovoljstvo ili nezadovoljstvo dijela naše populacije. Zakona, jer je to smanjenje prava, a poznajem dosta ljudi koji to primaju, dosta me i kontaktiralo i pitalo kako ćete glasati, jer stvarno da nema sredstava, ja sam tu svoje mišljenje jučer iznio, iznosim ga i danas, i nemam potrebe, a ovdje ću skrenuti na točku prije, da preko nekoga šaljem neke poruke. Ja svoje stavove u policiji od početka iznosim jasno i glasno. To znaju svi akteri u ovoj skupštini, u policiji, u stranci i svugdje. Dakle, iza svoje svakog dijela riječi stojim. Ako sam pogriješio, nije mi problem tako nešto priznati, ali nažalost imam dojam da nas je takvih sve manje i manje. Hvala. Još jednom se zahvaljujem predsjedniče Skupštine. Dakle, ponovno tehnička stvar. Prethodni, odnosno prošli put, ako želite, kad smo radili izmjene i dopune zakona, ovog istog, sastave se Odbor za ekonomsku i financijsku politiku i proračun i o tom odlučivao i onda iza toga je to išlo na sjednicu. Ovaj put se taj odbor nije sastao po ovom pitanju, sastao smo se po nekom drugom pitanju. Ja držim da ovdje sad ova točka nije proceduralno ispravna, budući da se nije sastao Odbor za ekonomiju i proračun. A jasno je da se umanjuju prava i jasno je da je predmet financijske naravi. Tako da ja bih volio da to uvažite, jasno je vi imate većine ovaj cijeli dan. To se jasno demonstrira, međutim, tko god prati, tko god poznaje rad, jasno je kako je ovo trebalo razmatrati Odbor za ekonomsku i financijsku politiku i proračun. Dakle, ovaj zakon je u posljednje vrijeme dosta, a rekao bih bure, digao u javnosti i navodno su bila kriva neka tumačenja, pa je predsjednik Vlade sazvao pres konferenciju. Ja sam danas već jednom rekao da smatram da je se na toj pres konferenciji nastojala obmanuti javnost. Ja ću to nastojati i jasno obrazložiti. Dakle, cijelo vrijeme se, i iz ministarstva smo čuli cijelo vrijeme kako se ovim zakonom ništa ne mijenja. Pa ja ću vas jednostavno pozvati, maknemo ovu točku dnevnog reda, nećemo ništa mijenjati, ja najzadovoljniji, a mislim i narod. Naravno da se mijenja. Dakle, kako reče kolega prije mene, trenutno, u ovom trenutku mjera je 700 maraka. Sad, mi moramo pratiti važeće zakonske propise. Ona je 700 sad, dok mi razgovaramo. Ako mi ovo izglasamo, ona je 500. Dakle, mijenja se. To mora biti jasno kod da. Ja bih rekao da je prethodna vlada dosta razmišljala i prilikom izrade ovoga zakona. Dakle, i razmišljala je dugoročnije i kako ovaj zakon i zaštititi, kako rekoše, pa vidio sam i obraćanje bivšeg predsjednika Vlade koji kaže da je namjerno išao u zakon, a ne u odluku kako iduća neka vlast ne bi to jednostavno mogla izmijeniti. Mi smo sada svjedoci kako je trenutna vlast mijenja ovo i ja s time nisam zadovoljan. Dakle, ja to neću podržati. Ja bih rekao sada da trenutna vlast ne poštuje prethodnu vlast, a ne poštuje niti ovu mjeru za koju ćemo se složiti svi da je vjera 100% najkvalitetnija u povijesti naše županije. Dakle,
Ja puno puta kritiziram, a to je danas demonstrirano, i rijetko hvalim. Ali ovo je mjera koju sam zaista pohvalio. I čak sam vladu trenutno kritizirao zašto ne ide u smjeru poboljšanja mjere, jer zašto samo se hvalimo tom mjerom koju je netko drugi usvojio, zašto je ne unaprijedimo i tako. Ali to ništa nije urodilo plodom i danas smo evo u situaciji u kojoj jesmo. Ja ću sada predsjednika vlade suočiti s istinom kako zaista, zašto smatram da je izrečeno na preskonferenciji obmana javnosti. Dakle, navedeni ovaj zakon koji mi sada mijenjamo je u primjeni od rujna 2022. godine. I tada je, dakle, 2023. prvi put izglasan proračun koji je morao pratiti ovaj zakon. Proračun 2023. iznosio je 133.233.994. Dakle, tad je na plaće i doprinose u našoj županiji izdvajalo se 74.576.925. Dakle, višak u proračunu, kada se izuzmu sredstva za plaće i doprinose, iznosio je 58.657.042 marke. Kada i od tog iznosa oduzmemo mjere, odnosno koja je išla pod ovom stavkom, to je bilo 10.300.000, dolazimo do iznosa od 48.357.042 marke koji je ostao za raspolaganje. Dakle, da li je se s tim sredstvom moglo raspolagati? 48.357.042. Proračun za 2025. iznosi 178.220.456 maraka. Dakle, na plaće i doprinose ide 101.388.406 maraka. Što znači da je višak u proračunu, kada se izuzmu sredstva koja su namijenjena za plaće, 76.832.050 maraka. Ako od tog iznosa oduzmemo da ne mijenjamo ovaj zakon, dakle da ostanu sredstva u koja su sad po važećem zakonu, odnosno 16.800.000 maraka, u konačnici na raspolaganje ostaje 60.032.050 maraka. Da bude svima jasno, u potpunosti, dakle ne može se reći da novca nema. Mjera, kad je mjera usvajana, znači višak u proračunu koji se mogao raspoređivati, kad je mjera bila 500 maraka, bilo je oko 48 milijuna maraka. A danas, da ne diramo mjeru, višak je 60 milijuna maraka, oko 60. Dakle, 12 milijuna maraka više nego u trenucima kada je mjera donošena. Dakle, novca ima. Ne može nitko reći da novca nema, jer ga ima više nego kada je mjera usvajana. Tad je ta vlada ponudila i određenu sigurnost donošenjem ovih zakona i svi smo se u tu sigurnost uzdali kako inflacija, inflatorni učinak je u određenom dijelu suspregnut, ja bih rekao, tom minimalnom plaćom, odnosno vezivanje za minimalnu plaću Federacije Bosnica. Ali mi sada ovdje jednostavno tu sigurnost oduzimamo. I ja bih rekao da namećemo određenu pravnu nesigurnost. Jer kako mi danas mijenjamo ovaj zakon, tko garantira da ga nećemo mijenjati opet za 3 mjeseca? Nitko. Uzeo sam podatke Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine i istraživao sam. Ja sam malo ubrzajte se. Ubrzat ću, ali ovo je iznimno važno sada, zaista. Dakle, ako uzmemo da budemo u potpunosti jasan, plastičan, u potpunosti ću se potruditi pojasniti što sam rekao. Dakle, ako uzmemo najčešću prosječnu cijenu mlijeka koju koriste djeca, u tetrapaku, 1 litar 2022. godine
dođemo do podatka kako ona iznosi marku i 60. Te ste tada za 500 maraka mogli kupiti 312,5 litara mlijeka. Ako te podatke usporedimo s najčešćom cijenom mlijeka za 2024. godinu, budući naravno da nemamo podatke za 2025. dolazimo do cijene od 2 marke i 30 za 1 litar mlijeka. Sada, dakle, da mi ne izmijenimo zakon, da mjera ostane 700 maraka, roditelji bi za taj iznos mogli kupiti 304 litre mlijeka, nešto malo više od toga. Znači, danas za 700 maraka vi možete manje za 8 litara mlijeka kupiti nego što ste mogli za 500 maraka kada je mjera donesena. Dakle, da ne diramo ljudi, manje možete kupiti, a da ne pričam što je kad diramo. Što želim s ovim reći? Dakle, ja vas, kolege zastupnici, odavde molim da ne podržimo ovu mjeru, ovaj izmjenu zakona. Ja neću glasati za ovaj zakon, odnosno izmjenu. Ja sam želio dokazati da je kupovna moć danas manja za 700 maraka nego što je u trenutku donošenja ovoga zakona bila za 500 maraka. Dokazao sam kako novca ima više na raspolaganju nego što je to bilo u trenucima kada je mjera donesena i kada je usvajan zakon. Dakle, smatram da samim tim što mi sad raspravljamo ovdje već gubimo povjerenje naših ljudi u institucije i u ove zakone o kojima se raspravlja. Bez obzira na stranačku pripadnost, bez obzira tko smo, što smo, odakle dolazimo, ja vas pozivam da ne podržimo ovu mjeru. Dokazao sam inflatorni učinak, mislim da sam dokazao i količina novca koja ostaje i zaista vas molim da ovo ne podržimo, već da našem narodu damo novac koji njemu i pripada. Zahvaljujem. Zahvaljujem zastupniče Vladić. Ja ću se isto samo kratko osvrnuti, evo jer sam ja nekako i prije 2022. godine, ranijih godina predlagala uvođenje demografskih mjera i tražila sam nekad puno manje iznose i tada jednostavno nisu bili prepoznati kao takvi. Ova je mjera definitivno polučila rezultat, javno imamo dostupne podatke. Ja sam već i par navrata pričala kako sam evo sudionica jednog okruglog stola gdje će se ići na ujednačavanje porodiljnih naknada u Federaciji Bosni i Hercegovini i na tim okruglim stolovima smo spominjali ovu mjeru i Županija Zapadno-Hercegovačka ima jedina pozitivni prirodni prirast u Bosni i Hercegovini. Samim time smatram da i ovaj zakon, odnosno treba ostati ovo 70% od prosječne, od minimalne plaće, tako da to ne bi dirala. Hvala. Dobro, recimo završeno pojavljeno. Evo imam potrebu ja nešto reći vezano na prijedlog izmjena i dopuna ovoga zakona u ovom jednom članku. Gledajte, kolege su ovdje stvarno elaborirale, gospodin Tomislav Bandić u brojkama, ciframa i tako dalje, pa da se i ne ponavljamo. Ja sam bio dosta od vas ovdje, znači u Skupštini, kad se donosi ovaj zakon, u 8. mjesecu 22. godine je objavljeno na Narodnim novinama 22/22 i tada vlada u kojoj su i danas dva ministra u ovoj današnjoj vladi, i cijela vlada pa i Skupština bili su stvarno ponosni na donošenje tog zakona. I znamo, nakon toga 2.8. uslijedila je i predizborna kampanja za ove listopadske izbore, opće, jer smo mi temeljem tih izbora danas ovdje sjedimo u Skupštini. Ovi ovdje koji sjede sad u vladi, znači od njih niko nije bio na izbornim listama ili ako je neko bio na listi, znači nije ni prošao u županijsku skupštinu. Prema tome, ali ova vlada ima povjerenje ove skupštine. Znam da je tada bio jako ponosan i predsjednik vlade koji je
Sjećam se dao izjavu kad su ga novinari pitali, kad je rekao da će ta mjera biti negdje na razini 10 milijuna maraka, pa su ga pitali gdje ćete naći vi tih 10 milijuna maraka, a u to vrijeme proračun je bio 109 milijuna maraka u toj 22. pa je rebalans samo narastao negdje na 120 milijuna maraka na kraju 22. Naravno rekao, što me ne pitate gdje ću naći ovih 109, nego me pitate gdje ću naći ovih 10. Logičnije me ne pitate gdje će ove naći, ove pare. Evo, tako je on dao odgovor, ono pravo, onako kako treba i naravno tu da je, evo sad naš ministar koji je tu, ministar zdravstva, rada i socijalne skrbi, isto tako davao izjave i bio ponosan i svi smo bili tu. I vidimo da je ta mjera polučila rezultat. Taj zakon, odnosno prijedlog tog zakona koristio se u predizbornoj kampanji. Naravno, to treba iskoristiti, ali ljudi i nisu, bio sam ja na terenu, i nisu vjerovali u to. Tada se prikupale po centrima za socijalnu skrb podaci koliko ima takvih slučajeva, 3 i više djece do 7 godina, i onda su od 1.10. je biti počela stvarna primjena ovog zakona. U 22. godini 10., 11. i 12. mjesec. Ja znam, evo predlagatelj je ovdje, gospođa Šimić je predložila ovaj zakon, malo nam obrazložila stanje u proračunu, je rekla vlada donijela odluku, znači ovo nije odluka, ovo je zakon koji je donijela skupština, ali u redu. I znam da danas doktoru Tomislavu Pejiću nije ovo lako. I nije mu lako ovih mjesec dana od kad se razmišlja o ovome zakonu. Znači, o izmjenama ovoga zakona radilo se dosta tajnovito. Jer tajnovito, skriveno, evo vidimo ovdje u ovim obrazloženjima, u biti mišljenjima, da je mišljenje 31.12. došlo dole u zahtjev za mišljenje za ovaj zakon koji se pripremio tada u vremenu između Božića i Nove godine. Pa je Ministarstvo financija dalo mišljenje, pa su ova druga dva, Ministarstvo pravosuđa i uprave i Ured za zakonodavstvo dalo negdje 7. ili 9.1. To sam vidio mišljenje i onda je održana sjednica vlade, tajna sjednica vlade za koju niko nije znao, 14.1. I nema te sjednice na službenoj stranici vlade. Znači ima sjednica 56, nema 57, pa ima 58. Vrlo interesantno. Evo, predsjedniče, mogli se to u tiskovnoj konferenciji reći da ste vi tada to objavili, kao što znate, poslati priopćenje, i treba tako, da je taj zakon bio na sjednici vlade na dnevnom redu, onda biste možda vjerovatno imali prije tiskovnu konferenciju, prije ove same skupštine, vjerovatno već 15. ili 16. I gledajte, apsurd. Danas smo stavili nekim apsurdima, nekim krugovima. Znači, kad razlog za ovu izmjenu je izdana odluka vlade federacije u povećanju minimalne plaće sa 619 na 1000 km od 1.1.25. godine, a zašto nisu osigurana sredstva u proračunu. A mi proračuna nemamo. Mi proračuna 14. nemamo, gospodine Lekar. Nemamo. Nije nema osigurana proračuna, kako ćemo da smo osigurali sredstva ili nismo? Jer opet nešto ukrut, pa dođemo na tamo. Ne može se to tako. Znači, proračun je tek vlada, evo imamo u materijalima, 16.1. A ovo je bilo 14.1. Dobro bi bilo da je bilo isti dan. Pa onda i ovo 16. pa i ono 16. Pa ovo je točka bila 1, a ovo je točka 2. Znači, sakrili smo od naroda. Čim nešto sakrivamo, svjesni smo da radimo nešto što nije dobro. Znači, ova mjera, sad trenutno, ona nije dobra. Čelo je malo, šta se mogu kupiti. Tada svi mi znamo da je tada bilo, ne znam, i gori ovako, to je bio izlazak iz ove korone u to vrijeme. Ja znam da nam nije lako ovome čovjeku sjediti. Ja njemu apsolutnu potporu dajem, njemu kao ministru. Žao mi je što ovo ministarstvo nije razdvojeno, jer on je pravi ministar zdravstva. I bio je u onoj vladi. I bio je dobar sud. I on je ovako stamenit čovjek. Čvrst, karakteran, uspravan. Ali
izgleda ova situacija, Razumijemo, nemojte ga ova situacija ga je slomila. Idemo dalje, ajde. Izgleda da je ova situacija slomila. Nije to odavde. Nije to. Moglo se ovdje osigurati, ali to je od ozdala došlo iz centrale mora se te pare sve od ove djece prebaciti tamo. Znam da mu nije lako, znam ja da ovo ne mislim tako, ali teško je podržati ove izmjene zakona naopako. To je ono moje razmišljanje i bez obzira na moje uvažavanje doktora Pejića koji je na ovoj poziciji i što je ovo zakon ispred njegova ministarstva, ja neću moći podržati ovaj zakon. Hvala. Ja sam po običaju pripremila se evo i za ovu točku da obrazlažem, ali mislim da neću i da nema smisla. Evo i kolege prije mene su dovoljno toga rekli, ja se skoro 100% slažem s njima, a mislim da ovo današnje, ovaj cijeli današnji dan i glasovanje po pitanju određenih i amandmana i točaka dnevnog reda, evo jednostavno pokazalo kakvo je stanje u našoj skupštini i evo ja samo mogu reći da osobno ovaj zakon neću podržati, a ostali zastupnici po savjesti. Hvala. Zahvaljujem. Mislim da smo iscrpili raspravu. Sve rečeno je dobro. Ja zaključujem raspravu. Prijedlog zakona o izmjeni zakona o zaštiti obitelji s djecom, skraćeni postupak, dajem glasovanje. Tko je za da se usvoji? Molim vas, dignite ruke tome. Dobro. Ima li neko protiv? Dobro. 7. Ima li neko suzdržan? Ja, čuvalo nisu dobro. Većinom glasova su usvojili. Predsjedniče, ja izražavam sumnju u glasanje i dostavljam vam sukladno članku, dakle, 76 Poslovnika, želim da se pojedinačnim izjašnjavanjem glasa, imam 5 potpisa koje trebam imati sukladno Poslovniku, dakle, molim vas za pojedinačnim glasanjem. Prosto je glasanje već završilo, ovdje je svakome sve jasno snimljeno. Dakle, molim vas, pročitajte 76. Koga sumnja? Molim vas, pročitajte 76. članak Poslovnika. Ja sam kako, ukoliko vas zastupnik donese 5 potpisa drugih zastupnika koji su sudjelovali u glasanju, imam pravo tražiti dakle pojedinačno izjašnjavanje. Molim vas da postupite sukladno Poslovniku. Glasanje je završeno. Dakle, imam pravo na to. Dakle, razumijem, imam pravo. Pravo glasat će pođe. Ma ne možete glasati protiv idemo na pojedinačno izjašnjavanje. Ne postoji sumnja glasanje. Ušta sumnja. Naglasite. Našta sumnja. Recite, morate mi objasniti u šta sumnja. Nemate sumnja. U šta sumnjate? Objasnite. Imam pravo u Poslovniku sumnjati, imam pravo zahtijevati. Ja vas pitam u šta sumnjate. U šta sumnjate? Objasnite mi u šta sumnjate. Dakle, želim pojedinačno izjašnjavanje. Objasnite mi u šta sumnjate, poštovani zastupnici. Dakle, molim vas. Zato nisam sumnjao prije glasanja. Ja sumnjam u rezultate glasanja. Dakle, poštovani zastupnici, sukladno članku 76 Poslovnika, ukoliko zastupnik dostavi 5 potpisa drugih zastupnika koji su sudjelovali u glasanju, s time mora se pristupiti. Dakle, ja sam dostavio zahtjev za pojedinačnim izjašnjavanjem zastupnika i sukladno važećem Poslovniku zastupnice trebaju zasebno izjašnjavati. Molim vas, dakle, predsjedniče Skupštine, poštujte Poslovnik. Ja vas ništa drugo ne molim, pristupite pojedinačnom izjašnjavanju zastupnika. Vi ste podnijeli zahtjev, mi ćemo njemu glasati. Ne možete vi glasati o zahtjevu? Ne možeš mi predsjedniče Skupštine, ne možete vi glasati o zahtjevu, dakle kad vam fino... Recite u šta sumnjate. Rezultate glasanja. Kako? Eto tako, imam pravo sumnjati. Nemate. Imam pravo sumnjati, molim vas samo da slušate rezultate glasanja. Dakle, imam pravo zahtijevati pojedinačno izjašnjavanje zastupnika, ja to zahtijevam. I vi ste sukladno, ali ne možete glasati o zahtjevu kad vam kažem
Poslovnik da ne glasa se o zahtjevu, nego se pristupa pojedinačnom izjašnjavanju. Zahtjev čovječe, po zahtjevu se glasa. Ne glasate, pa pročitajte, molim vas Poslovnik. Evo, pokazala se svoje rezultate glasovanja, iako je svima sve jasno, ali pojedinačno ćemo prozivati svakog zastupnika, nek svaki zastupnik kaže, ali za protiv ovaj zakon. Milan Ševo. Za. Ivan Jelčić. Za. Bernardica Ilić. Ivana Barišić. Ivana Zvišić-Paravanja. Za. Miroslav Petrović. Za. Ivica Paković. Za. Tomislav Mandić. Za. Damir Ilišić. Za. Vedran Kožul. Za. Ivan Damjanović. Klaudija Skoko. Ivan Leko. Za. Antonija Banožić. Zdravko Herceg. Za. Ante Pavlović. Za. Željko Dragičević. Za. Tomislav Bandić. Protiv. Ivan Kušić. Protiv. Zvonko Jurišić. Protiv. Marija Lović. Izvinko Čuvalo nije nazočan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oprosti Marko Radić, oprosti Marko. Za. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ko bi rekao isti rezultat, pokaj smo javno glasali. Imamo želčak i sumnji. Ako ne... Otklonili smo sumnju. Čovječe, u podne se sumnja ovo.